Ako smo sol, zato što ja imam natrij i kali. Šta igrate ovo? Kartemija. Kemija? Ne, kartemija. I sjedi. A, dobro. Kartemija je igra koju smo razvili u udruzi Jedna mladost, a koja pokušava na zabavan način približiti nekakve koncepte iz kemije djeci osnovnih i srednjih škola. Primijetili smo da je učenicima, pogotovo kemija, apstraktna ili teška za razumjeti, pa smo na ovaj način pokušali malo približiti nekakve ideje, pogotovo načine na koji se elementi spajaju u spojeve. Igra je razvijena u udruzi zajedno s djecom koja su sudjelovala u projektnom timu, testirala igru te također i crtala igru. U kartemi imamo dva deka. Jedan dek su elementi. Karte elemenata igrač drži u ruci i on njih gradi spojeve. Spojevi se nalaze na stolu i način na koji gradi spojeve je da gleda dvije stvari. Jedna su boje, promatramo dominantne boje na kartama elemenata, primjerice na kisliku je crvena, na kalciju je siva. Te dvije boje možemo vidjeti na spoju kalcijeva oksida koji je na stolu. Sada, drugi kriterij je čista jednostavna matematika, spajamo nulu. Primjerice na kisiku je -2, a na kalciju je +2. To su njihovi oksidacijski brojevi. +2 i -2 daje nulu, to znači da jedna karta kalcija, jedna karta kisika daje spoj kalcijev oksid. Kalcijev oksid uzmemo i držimo u našim zalihama i na kartici pišu koliko bodova smo skupili. Kartemiju smo testirali u različitim školama, djeca je vole igrati. Moram naglasiti da djeca ne trebaju znati kemiju da bi je mogla igrati, ali je mogu definitivno naučiti. Trenutačno produciramo veću količinu igara, tako da ćete moći naručiti za sebe. Cilj je da Kartemija posjeti što više škola i domova diljem Hrvatske, tako da nas definitivno nastavite pratiti.